Nakon 5,5 godina ljubuški umjetnici ponovno su bili zajedno na jednom mjestu. U Gradskoj galeriji grada Ljubuškog otvorena je izložba slikara i kipara pod nazivom Jedan grad, različite perspektive. Na izložbi su predstavljeni radovi 29 autora, a izložba je priređena u sklopu Dana grada Ljubuškog. Od prvih dana sam počeo raditi u Klubuku. Pošto sam bio na Pedagoškoj akademiji u Splitu, gdje sam završio likovni i hrvatski jezik, nastavio sam pomalo raditi pored drugih hobija, na primjer ribolova, od 64. do danas. Obašao cijelu Bosnu i Hercegovinu po tim rijekama, jezerima i ko zna. I uvijek sam se družio, ali nisam zaboravljao nikada na slikanje. I moj hobi je trevižat i slapovi, priroda i tako. Onda ono standardno, šipci, mrtve prirode, akril, najviše ulje na platnu, crtaži, tako. Ovo je mlinica, mene ova sedra i ovo kamenje, to mi je bio veliki izazov da ovo baš prenesem. Da svjetlo slijedi, tako basjava. Onda sam nastojao da detaljima dočaran onu sedru i to. Bilo je radova, a ima i svugdje. U Australiji, u Americi, to su uglavnom pokloni prijateljima i rodbini. I svojoj rodbini i svim mojim lovcima s kojima se družim od 75. Predavao se likovno, da. Kako je bilo prenositi talent? Neki ljudi imaju talent, ali sasvim druga stvar je zapravo prenositi drugima. Bilo je dosta talentirane djece. Ja sam sugerirao njima i njihovim roditeljima, ne bi li neko otišao malo u tom pravcu kojem sam ja bio. Ali nije baš bilo odaziva. Otišli su nekim drugim putovima i to tako, što mi je žao, što mi je vrlo žao. Jer bio sam čak tužan u nekim slučajevima, ma gdje vode na drugu stranu, kad su tako talentirani, kad im je Bog dao te darove koje nisu koristili. Mene za kraj zanima, je li danas živa vaša ruka i kist, je li danas nastane po nešto? Da. Nisam toliko aktivan, kad mene dođe da naslika nešto, onda znam 3-4 slike napraviti i onda 2 mjeseca pauzirati. To je tako. Ali nisam nikada zapuštao dušu. Pomalo je. A meni je drago da su predstavljeni svi ljubuški slikari, kako umrli, tako i živući, koji danas slikaju. Znači ovdje je prezentacija 29 vrlo lijepih različitih slika, različitih perspektiva ljubuških slikara. Ponosim se što sam Ljubušak i što je Ljubuški predstavio ovako divnim slikama za Dan grada Ljubuškog jednu finu kolekciju koja će sigurno ostati upamćena dugi niz godina. Znači pejzaž je nešto što je vama omiljeno, a ima li još nešto što vas radim sve motive, međutim pejzaž je u čemu sam ja mislim prepoznatljiv. Od rane mladosti radim pejzaže, radim se i ostalo. Ovo je poseban rad gdje se vidi nekakva impresija, trenutak, nekakve moje inspiracije, nekakvog mog doživljaja koga sam ja izrazio ovaj put kistom i špartnom na platnu. Za sami kraj htjela bih onako moje viđenje da su Ljubušaci posebno nadareni u nekom umjetničkom smislu. Pa ja sam davno jednom rekao na jednoj izložbi, jer sam bio voditelj Art galerije Herceg koja je počela prvu školu slikanja u Ljubuškom i vidio sam da Ljubuški ima vrlo visok broj talenata, mladih, i rekao sam da je Ljubuški ne samo grad pjesnika, nego i grad slikara.
Autori su se za ovu izložbu doista potrudili kako bi se predstavili u što boljem svjetlu. Uz raznolikost motiva može se reći da su izložena životna djela pojedinih autora za koja su potrebni mjeseci rada. U pozadini iza vas imamo baš vaš rad, ako se ne varamo. O čemu je riječ? Da, to je jedan moj impresionistički pejzaž, naziva se Impresija rijeke Trbižat, u pozadini Mitokit, koga ja vrlo rado slikam. Dakle, radi se o rijeci Trbižat i brdu Mitokit ili Matokit, kako ga to zove. To je jedan moj omiljeni motiv, to je slika, mislim, impresionistička, nadahnuta je u određenom trenutku i mislim, meni se svidjela, a ovi iz galerije su baš nju izabrali. Ova slika nastala je kad sam s prijateljima bio na jednom druženju. Uglavnom, slika nastala prema fotografiji koju sam napravio mobilnim telefonom. Inače, ovo je jedna stara odrna u jednoj kući gdje više nitko ne živi, u mjestu Doli, u Ljubuškom, na jedno selo koje je prilično zaboravljeno. Scena mi je bila ovako simpatična, pa sam mislio da jedan ovakav simpatičan motiv može biti prikladan za jednu ovakvu izložbu. Akademski slikar i djelatnik Gradske galerije Ljubuški od 29 izlagača istakao je trojicu koji više nisu s nama, ali i važnost ovakve izložbe za sami Ljubuški. Pa evo, povodom Dana grada Ljubuškog, Gradska galerija Ljubuški odlučila je organizirati izložbu ljubuških umjetnika, te na jednom mjestu okupiti sve Ljubušake, to jest većinu Ljubušaka koji se bave likovnom umjetnošću. Naravno, brojka je poprilično velika i mi ne možemo u ovaj prostor smjestiti sve one koji se bave umjetnošću iz hobija. Na izložbi izlaže 29 umjetnika, od toga 3 izlaže posthumno. Ti 3 koji izlažu posthumno su Drago Galić, Vinko Galić i Hamo Ibrulj. O njima sam malo više pričao u samom predgovoru te na otvorenju izložbe. 26 autora, ovih živućih koji izlažu ovdje večeras, su aktivni autori koji se kroz zadnji niz godina aktivno bave likovnom umjetnošću, samostalno izlažu. Evo, ovdje su se svi predstavili jednim radom. Imamo skulpture, imamo slike, imamo crtež, imamo grafike, imamo jednu instalaciju, tako da je izložba poprilično šarolika i vjerujem da će publika pronaći ponešto za sebe. Također je Paponja istakao da su ovakve izložbe zanimljive po tome što su na jednom mjestu i ranijih godina, pa tako i danas, okupile samouke i akademske umjetnike, a uvijek su imale predznak zajedništva i bile mjesto gdje su se okupljali oni koji stvaraju i dijele ljubav prema likovnom stvaralaštvu. Pa, dan je veoma važan, bar mislim gledajući svoje perspektive, zato što mi svi volimo podijeliti ono što radimo u toplini, u intimi svog doma i svog ateljeja. Volimo to podijeliti s publikom s vremena na vrijeme. Naravno da je poseban događaj to podijeliti za Dan grada sa ljubuškom publikom. Mislim da je ovo jedan veoma divan događaj, evo, koji se nije održavao posljednjih 7 godina. Posljednja ovakva izložba, to je posljednjih 6 godina. Posljednja izložba bila je 2019. Izložba koja je okupila na jednom mjestu ljubuške umjetnike, tako da ovo je jedno vraćanje, to jest povratak je jednom običaju, ali jedan reset i pokazatelj onoga što je se napravilo kroz posljednjih 6 godina na području likovnosti u našem gradu. Imamo sreću, evo, kroz zadnje 2 godine doista smo stekli svoju stalnu publiku. Ljudi nam dolaze i ta publika se iz izložbu u izložbu povećava, tako da ja vjerujem da će se to nastaviti u budućnosti. Naravno, za Dan grada uvijek bude prepuno i to je jednostavno ono zbog čega ove izložbe radimo. Ljudi su nam glavni motiv. Izložba Jedan grad, različite perspektive ostaje otvorena do 21. ožujka tekuće godine.